Ovo je tekućina koja je svima dostupna, a jako efikasna i korisna za berbu krupnih i zdravih glavica bijelog i crvenog luka. Ne trošite mnogo novca na đubrivo. Zapravo, đubrivo za mnoge vrste povrća je svuda oko nas. Mi ovo radimo već nekoliko godina i ovim videom prezentujemo i vama. A vi, dragi prijatelji, prije nego krenemo sa novim videom, pretplatite se na kanal. Hvala vam na tome. Nijedna bašta ne bi trebala biti bez luka. Oni su svakako visoko na mojoj listi usjeva koje morate imati zahvaljujući tome što konstantno obezbjeđuju skoro siguran proizvod iz vrlo jednostavnog razloga. To je vrlo nezahtjevna povrtlarska kultura i ne zahtijeva nikakvu njegu, a svježi i ukusan mladi luk možete brati tokom cijele vrtlarske sezone. Zasađene u ovo doba godine, male lukovice lako puštaju korijenje prije nego što tiho otkucaju za zimu, spremne da polete mnogo ranije u proljeće. U jesen zasađen luk može dati svoj oštar plod do ranog ljeta, često cijeli mjesec ranije nego luk zasađen u proljeće. Ako ste opsjednuti lukom poput mene, shvatit ćete da je ovo zaista dobra vijest. Čini se da tretiranje sjemena namakanjem u vodi pokreće životni proces. Kao i svako živo biće, sjemenu je potrebna vlaga, toplina i kisik. Luk možete saditi i bez namakanja, ali natopljeni luk će brže niknuti. Također, možete natopiti sjeme luka prije sadnje kako biste podstakli brže klijanje. Ovo natapanje daće luku dodatnu ishranu i zaštitu od bolesti. Ova zdrava žučkasta tečnost koja sadrži korisne vitamine, minerale, zdrave bakterije i hranjive materije, a koristi se ne samo za pravljenje ukusne hrane i ljudsko zdravlje, već i za pravljenje đubriva za cvijeće i uzgoja povrća, je surutka. Surutka je odlično prirodno organsko gnojivo posebno za uzgoj u vrtu. Sadrži sve esencijalne hranjive tvari potrebne za zdrav rast biljaka, uključujući NPK i mikrobe koji mogu aktivirati naše tlo i učiniti ga hranjivim. Svi uzgajivači bijelog luka žele imati krupne, zdrave glavice ovog povrća iz porodice ljiljana. Da biste uspjeli u tome, donosim vam važne savjete i tehniku u ovom videu. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu, jer ćete ovdje čuti i vidjeti mnoge korisne savjete o organskom uzgoju biljaka. Pa idemo na video. Kao jedan od najvažnijih kuhinskih sastojaka, bijeli luk je široko dostupan u većini prehrambenih trgovina, ali ga većina baštovana uzgaja u svojim vrtovima. Ako želite da spriječite korove i crve, da poboljšate okus bijelog luka, isto tako ako želite i da se riješite štetočina kao što su lisne uši, paukove grinje, puževe, da potaknete oprašivanje, morate da poznajete koje povrtlarske, ali i voćarske kulture dobro podnose blizinu bijelog luka. Uzgajanje bijelog luka ispod voćaka može biti korisno jer bijeli luk ispušta sumpor u tlo koje ima antifungalna svojstva. Kada se sadi ispod stabala jabuke, bijeli luk može pomoći u odbrani od štetočina i bolesti stabala jabuke kao što su lisne uši i krastavost. Bijeli luk nije samo dobra biljka za voće i povrće, već i za ukrasno bilje. Ruže mogu biti zaražene lisnim ušima tokom ljetnih mjeseci koje se hrane sokom i mogu dovesti do lošeg rasta. Ako sa svojim ružama sadite bijeli luk, aroma čašnjaka će pomoći u odvraćanju ovih štetočina i nekih drugih gljivičnih bolesti. Još neke jednogodišnje i višegodišnje biljke koje se mogu uzgajati sa bijelim lukom su neven, stolisnik i nježni geranijum. Evo još nekoliko povrća i začinskog bilja koji su dobri saputnici za bijeli luk. Cvekla, brokula, kupus, kamilica, šargarepa, karfiol, zelena salata, maline, špinat, jagode, paradajz.
Dragi prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Pošaljite ga i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju.